Odabrani tekstovi. Toma Akvinski. Pet putova kojima se može dokazati da Bog postoji. Prvi jasni put je onaj koji polazi od gibanja. Sigurno je naime i osjetlom se ustanovljuje da se u ovome svijetu neka bića gibaju. A sve što se giba, giba se od nekog drugog bića. Naime, ništa se ne giba osim ukoliko je u stanju mogućnosti, impotencija, u odnosu na ono prema čemu se giba, a giba se ukoliko je u stanju zbiljnosti, aktu. Gibati, naime, nije ništa drugo nego izvesti nešto iz mogućnosti u zbiljnost. A izvesti nešto iz mogućnosti u zbiljnost može samo neko zbiljsko biće. Naprimjer, ono što je zbiljski toplo, recimo vatra, djeluje na drvo koje je toplo u mogućnosti da bude zbiljski toplo, te ga tako stavlja u gibanje i mijenja ga. A nemoguće je da isto biće bude istodobno i u istom pogledu u zbiljnosti i mogućnosti, već samo s različitih gledišta. Što je, naime, zbiljski toplo ne može biti i u mogućnosti takvo, već je istodobno u mogućnosti hladno. Nemoguće je dakle da nešto bude istodobno i na isti način davalac i primatelj gibanja, odnosno da giba samog sebe. Sve dakle što se giba treba biti gibano od nečeg drugog. Ako je dakle to drugo biće koje začinje gibanje i samo pokrenuto, onda mora i ono primiti gibanje od drugog bića, a ovo opet od drugog. Ali ovdje je nemoguće ići u beskraj jer tada ne bi postojao neki iskonski začetnik gibanja, niti bi dosljedno tome postojao neki drugi pokretač, jer drugotni pokretači gibaju samo zato što su pokrenuti od iskonskog začetnika gibanja. Naprimjer, štap giba samo zato što ga pokreće ruka. Prema tome, nužno je doći do nekog iskonskog začetnika gibanja kojeg nitko ne pokreće. A to svi razumijevaju pod Bogom. Drugi put polazi od pojmova tvornog uzroka. Ustanovljujemo naime da u ovim osjetilnim bićima postoji sustav, ordo, tvornih uzroka, a ne nalazi se niti je to moguće da nešto bude tvorni uzrok samog sebe, jer bi tada moralo postojati prije sebe, a to je nemoguće. No nije moguće u tvornim uzrocima ići u beskonačnost. Naime, u svim sređenim tvornim uzrocima prvi član je uzrok srednjeg, a srednji je uzrok posljednjeg, bilo da ima više srednjih članova ili samo jedan. Ukloni li se pak uzrok, uklanja se i učinak. Prema tome, kad u tvornim uzrocima ne bi postojao prvi član, ne bi bilo ni posljednjeg, ni srednjeg. No kad bi se u tvornim uzrocima išlo u beskonačnost, onda ne bi postojao iskonski tvorni uzrok, pa tako ni posljednji učinak, ni srednji tvorni uzroci. A to je očito pogrešno. Prema tome, nužno je postaviti neki iskonski tvorni uzrok kojeg svi nazivaju Bogom. Treći put polazi od mogućeg i nužnog, a on je ovakav. U stvarima nalazimo naime neke koje mogu biti i ne biti, jer neke nastaju i propadaju, te prema tome mogu biti i ne biti. A nemoguće je da takve stvari postoje svagda, jer ono što može ne biti jednom doista ne postoji. Ako bi dakle sve stvari bile u mogućnosti da ne postoje, onda nekoć nije bilo ničeg. No kad bi to bila istina, onda također ni sada ne bi bilo ničega, jer ono čega nema može početi postojati samo po nečemu što postoji. Prema tome, ako nije bilo nikakva bića, onda bi također bilo nemoguće da nešto počne postojati, niti bi sada ičeg bilo, a to je očito pogrešno. Dakle, nisu sva bića moguća, nego mora u stvarnosti postojati nešto nužno. Sve pak što je nužno ili prima uzrok svoje nužnosti izvana ili ga ne prima. No nije moguće da se kod bića koja primaju uzrok svoje nužnosti ide u beskonačnost. Kao ni kod tvornih uzroka, kako je dokazano. Prema tome, nužno je postaviti neko po sebi nužno biće koje uzrok nužnosti ne prima izvana, nego je ono uzrok nužnosti u drugim bićima, a to svi nazivaju Bogom.
četvrti put polazi od stupnjeva koji se nalaze u stvarima. U njima se naime nalazi nešto više i manje dobro, istinito i plemenito, tako i u drugim sličnim slučajima. Ali više i manje pripisuju se različitim stvarima prema različitom načinu približavanja nečemu što je u punini takvo. Ad aliquot quod maxime est, na primjer, toplije je ono što se više približava punini topline. Dakle, postoji nešto što je najistinitije, najbolje i najplemenitije, te dosljedno tome vrhunsko biće, maxime ens, jer ono što je vrhunski istinito, to je vrhunsko biće, kako se kaže u drugoj knjizi metafizike. Međutim, ono što se naziva vrhunskim u nekom rodu, uzrok je svega što spada u taj rod. Naprimjer, vatra koja je vrhunski topla, uzrok je svih toplih tijela, kako se kaže u istoj knjizi. Prema tome postoji nešto što je svim bićima uzrok postojanja, causa esse, dobrote i bilo kojeg savršenstva, a to nazivamo Bogom. Peti put polazi od upravljanja stvarima. Vidimo naime da neka bića kojima nedostaje spoznaja, to jest prirodna tijela, djeluju radi neke svrhe, što se pokazuje u tome da svagda ili vrlo često djeluju na isti način kako bi postigla ono što je najbolje. Stoga je očito da svrhu ne postižu slučajno, nego namjerno. No ona bića kojima nedostaje spoznaja teže prema nekoj svrci samo ako ih je tamo usmjerilo neko spoznajom obdareno umno biće, kao što strijelac usmjeruje strelicu. Prema tome, postoji neko umno biće koje sve prirodne stvari usmjerava prema određenoj svrsi. To biće nazivamo Bogom. Tekst preuzet iz Toma Akvinski, Suma teologije, preveo T. Vereš, Nakladni zavod Globus, Zagreb, 2005. stranica 290 do 292.